samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Danas je pun mjesec. Evo što treba, što nikako ne smijete da radite. Kako će ova ružičasta energija promijeniti vaš život? Poslušajte u nastavku. Ružičasti pun mjesec koji nas očekuje baš danas 14. juna događa se kada su božuri u punom cvatu i sazrijevaju jagode. Mjesec će ovog puta biti vidljiv čak i golim okom, bit će velik, obiman kao magični medaljon. Uticaj punog mjeseca počet će 12. juna. Uzlet energije, bura emocija, želja da se nešto uradi, da se negdje potrči i komunicira mnoge obuzimaju. Ovaj pun mjesec će podići naše energetske baterije na maksimum. Poseban uticaj osjetit će kreativni ljudi i oni koji su dugo skrivali svoje talente, tako da će biti primamljivo iznutra stvoriti nešto drugačije. Nemojte ignorisati signali sudbine, djelujte, sada je najpovoljniji period za neobične prilike i poduhvate. Najvažnije je da ne djelujete ishitreno, skicirajte plan, čak i mentalni, analizirajte, zapamtite taj osjećaj, uzdizanje i želju za ostvarenje, a zatim ga postepeno oživite, korak po korak, a ne besmisleno. 14. jun je dan nevjerovatnih mogućnosti, nevjerovatnih poznanstava koji donose uspjeh i cvjetanju rezultata zanimljivih ideja. Uzmite sve svoje ideje kao veliki popoljak božura. U početku će biti slabašna, ali kasnije raste, jača i procvjeta. Sve što se nekada planirali, urodit će plodom. Za žene je posebno važno da u ovom periodu i do kraja mjeseca pojačaju svoju energiju i vjeruju intuiciji. Važno je sputavati bijes, agresiju i toksične emocije. Umjesto toga prihvatite nježnost i mekoću, poput svijeta božura. Probudite unutarnju svjetlost u sebi. Da budete u harmoniji, ne doživite nepotrebni stres, napravite jasan izbor, predvidite budućnost i analizirajte korake. Budite kreativni, probajte nešto novo, pokažite se svijetu, procvjetajte i raširite svoje pozitivne misli i ideje. Ispunite sebe pozitivnom energijom i posjetite se zašto je važno da i dalje vjerujete ljudima. Oprostite sebi za sve što nije uspjelo, oslobodite se viška tereta, samo prihvatite ono što se dešava. Neke promjene možda djeluju strašno, ali vremenom ćete skontati da su pravi blagoslovi. Zaobiđite ljude koji su pod utjecajem mjeseca na takav način da nastoje da izazovu sukob, skandal ili da vam ukradu energiju. Šta treba da uradite za sreću i uspjeh? Dobro je rano ujutro nakon buđenja mentalno postaviti pitanje o nekoj važnoj stvari ili ideji mjesecu. Kreirajte svoju namjeru, izložite ideju. Danas svako može dobiti kreativno i dobro rješenje. Ovog dana će vam svakako pasti na pamet super misao sa najboljim rješenjem. Ovaj pun mjesec je dobar da postanete kreativni, bacite nepotrebne stvari i nagomilano smeće, napravite plan za daljnu akciju, provedite vrijeme pored ljubaznih i iskrenih ljudi, obavite neke poslove po kući ili na poslu, posvetite se hobiju, očistite dom, divite se mjesecu. Ovo je dobar dan da u domu nesete buket božura, jedete jagode, slušate muziku i vizualizujete. A što nikako ne treba da radite za vrijeme ovog punog mjeseca? Tokom ovog perioda povoljno je odvojiti se od loših navika i uvesti nešto korisno u život. Ne kupujte skupe stvari, ne prepuštajte se impulsima, ne pozajmljujte, ne pretvarajte se u tračare i manipulatore, ne bacajte otpad u prirodu, ne radite ništa vezano za dan punog mjeseca, sastanak s partnerom, šišanje, farbanje kose, otpuštanje itd. Dovoljno spavajte, smijte se, jedite ukusno i zdravo, krećite se, udišite svjež vazduh,
uživajte u omiljenim aktivnostima i komunicirajte s pozitivnim ljudima. Uhvatite sve interesantne misli mrežom, primijetite nove stvari oko sebe. Uživajte u svakom trenutku, ne zapušavajte glavu strahovima i negativnom energijom. Trošite energiju samo na ono dobro. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.